u povodu početka petog turnira, prijava lige, ovdje u Širokom Brijegu, dakle idući tjedan, naši gosti bit će momčadi iz lige, 14 momčadi, ljubitelji košarke imat će priliku pogledati 21. utakmicu kroz tjedan dana. Evo, najprije ovdje u klubu želim dobrodošli našim gostima, gospodinu Miliji Vojinoviću, sportskom direktoru lige, našem dragom gostu, ali on se ovdje može slobodno osjećati kao domaćin iz razloga što mu ovo nije prvi dolazak, što je po službenoj dužnosti kao sudac svojedobno bio ovdje vrlo često kad je dvorana na Pecari bila poprište sportskog spektakla. Vjerujem da će tako biti i ovih dana, ali i u budućnosti. Tu je i gospodin Miro Kraljević, gradonačelnik Širokog Brijega, evo kojem želim dobrodošlicu u ovaj klub, koji je uvijek u skladu sa svojim mogućnostima uz klub. I tu je naravno domaćin predsjednik kluba, gospodin Igor Jelušić. Dobar dan svima, pozdravljam vas sa zadovoljstvom, hvala na lijepim riječima, dobrodošlice. Iskreno ovdje u Širokom Brijegu i u Zapadnoj Hercegovini uvijek se osjećam prijatno i dobrodošlo. Sada kada sam dolazio iz Mostara, vidio sam billboard, ABA Liga se vraća u Široki Brijeg. To mi je izuzetno zadovoljstvo da je tako, jer kao što znate, Široki hrvatski košarkaški klub Široki Brijeg je od samog osnivanja ABA Lige učestvovao u ovom takmičenju i bilježio značajne rezultate. Promjenom sistema u drugoj ABA Ligi od prošle sezone zbog pandemije COVID-19 iz ligaškog dijela, sistem takmičenja smo promijenili u turnirski. Samim tim, možda je publika prošle sezone ovdje u Širokom i u dvorani Pecara bila uskraćena da gleda ekipe iz druge ABA lige, ali mi smo putem našeg medijskog partnera TV Arena Sport obezbijedili da svi prenosi utakmica kako prošle sezone, tako i ove sezone budu na programima u direktnim prenosima na svim programima televizije Arena Sport. Kada smo pripremali ovu sezonu, Igor i ja smo bili u intenzivnoj komunikaciji koliko je ABA ligi značajan hrvatski košarkaški klub Široki Brijeg. To smo pokazali zato što smo dodijelili wild kartu klubu da učestvuje u našem takmičenju bez participacije, što je po prvi put u ABA ligi bio slučaj. Naravno, nismo se pokajali, nego samim tim i sa zadovoljstvom dodijelili, kao što ste rekli, organizaciju jednog turnira i do petog turnira. I sada će ovdje od 11. do 13. kola, kada su najzanimljivije borbe u plasmanu za play-offa i za ispadanje, odigrati se ovdje u dvorani. Za mene ništa nije novo da je grad Široki Brijeg i Hrvatski košarkaški klub Široki Brijeg izvanredan organizator. Ovom prilikom bi se zahvalio njima kao i županiji Zapadno-Hercegovačkoj, koji smo kroz komunikaciju sa ABA ligom i sa njima uvidjeli da je ovo mjesto gdje ima izuzetne potencijale i kapacitete za organizaciju ovoga turnira. Naglasio bih da je druga ABA liga, kao što vidite na ovim zastavicama, ima svog naslovnog sponzora, to je renomirana kompanija bankarska NLB, tako da je naslovni sponzor sada i od prošlog turnira se zove NLB ABA 2. Naglasio bih da prvog dana turnira, znači u ponedjeljak, se obilježava dan osoba sa Downovim sindromom pod sloganom "Više sliči nego drugačiji", tako da smo u saradnji sa našim naslovnim sponzorom, a i sa organizatorima, tu manifestaciju ćemo obilježiti na način zato što će sve ekipe tog dana nastupati u specifičnoj opremi, tako da će nositi različite čarape da bi te osobe ipak se osjećale onako kao što sam rekao u skladu sa tim sloganom. Eto, ne bih nešto zadužio, možda sam i odužio. Još jednom se zahvaljujem gradu Širokom Brijegu, zahvaljujem se Hrvatskom košarkaškom klubu
Široki Brijeg. Zahvaljujem se još jednom Županiji Zapadno-Hercegovačkom. Hvala vam na dobrodošlici i siguran sam da ćete svi uživati, i vi pripadnici sedme sile i svi, i publika koja bude došla ovdje u Pecaru u izvanrednoj košarci, jer ekipe su izuzetno konkurentne. Dosadašnje takmičenje je pokazalo da dosta ekipa je pretenduje na ulazak u prvu ABA ligu, tako da će se situacija iskristalisati tokom sljedeće sedmice ovdje u dvorani. Hvala še. Pa dobro, mene kao gradonačelnik uistinu je drago što smo mi domaćini od završnice od natjecanja druge ABA lige, a evo ovdje ovaj prostor, ovdje govori šta je ovaj klub i Široki Brijeg napravio u košarci. Sva priznanja za rezultate našemu klubu, a mi institucija možemo se tu pohvaliti da smo davno prepoznali potrebu da se napravi ova dvorana, da nije da bez te dvorane ne bi toga puno bilo. Tako da i dan danas, što se tiče sporta u Širokom Brijegu, trudimo se da ga podupremo i da ga održimo na jednoj razini koja je nekad možda i nerealna s obzirom na veličinu Širokog Brijega i konkurenciju ovdje u regiji, ali uspijevamo se održati u ostalim sportovima i pa i pojedinačnim imamo uspjeha, ali košarka je nešto posebno što svakako, ja se nadam da ćemo idući tjedan ovdje uživati u sportu i dobroj košarci. Posebno me veseli što u Širokom Brijegu vlada sportska atmosfera na našim utakmicama i to je ono radi čega evo, svi želimo da imamo sporta u Širokom Brijegu i da se nastavi i dalje postizati rezultati i sve. A da je lako, nije lako, Igor zna dobro kao direktor kluba da nije to lako sve održavati, ali evo uz ljude kao što su Igor i entuzijaste i koji vole sport, uspjeva se nekako opstati i zadržati razinu i rezultata i ostalo na sve. Je, sve je spremno. Mi smo ima već mjesec dana krenuli sa pripremama oko uređenja, pripreme dvorane za turnir ABA lige. Ispunili smo sve te zahtjeve koje je postavila ABA liga pred nas, tako da što se tiče samog borilišta dvorane, sve je spremno. Nadam se da će i ekipe doći spremne i da će sve to biti jedan veliki spektakl. Što se tiče utakmica, mislim da ne treba slati posebno pozivnicu, jer je ovo najznačajniji turnir, odnosno najznačajniji balon u kojem se dijele sve te pozicije. Svi imaju neku ambiciju, tako da ja pozivam sve gledatelje da dođu u Široki Brijeg, ne samo Širokobriježane, nego iz cijele regije, da dođu pogledati kvalitetne utakmice, bit će i jako puno i da se osjećaju ugodno u našoj dvorani. Mi ćemo zbog velikog interesa za utakmice već u ponedjeljak pustiti karte u pretprodaju za sve tri naše utakmice za koje će vladati najveći interes. Tako da se ulaznice već mogu kupiti od ponedjeljka u fan shopu ovdje u sklopu Gradske sportske dvorane. Cijena ostaje ista, 5 maraka djeca ne plaćaju, nismo ništa mijenjali po tom pitanju. To je to. Ja bih se još samo zahvalio svim našim sponzorima, gradu Širokom, županiji, svim sponzorima, tvrtkama iz Širokog Brijega koje nam pomažu da ostanemo na ovom jednom visokom nivou i da probamo napraviti jedan što bolji rezultat na ovom turniru. Recite mi, s obzirom na aktualnu situaciju koja je za nas vezana za COVID i te stvari, kakva je sad situacija, kako će se navijači ponašati, hoće li moj doći veći broj ljudi, imate li kakve preporuke vezano za to? Pa nemamo nikakve preporuka, odnosno mi imamo već jedan duži period odobrenja za navijače u dvorani, tako da... Znači dvorana može biti ponovno puna? Dvorana može biti popunjena, nadamo se da će biti dobro popunjena. Evo, za gospodinu Milin, je li definiran Kinavaj mjesto igranja?
i gradu. Jeste, na prethodnoj skupštini ABA lige odlučeno je da se finalni turnir dodijeli gradu Skoplju i termini su 13., 15. i 17. april sljedećeg mjeseca. Mi prošle godine i ove godine, kao što sam uvodno riječ rekao, nismo imali definisano kako se određuje organizator završnog turnira. Prošle godine smo to dodijelili Podgorici i košarkaškom klubu SC Derbi. Ove godine smo imali dvije kandidature, Skoplje i Sarajevo, i od sada i u buduće, pošto smo ove godine odlučili, prednost smo dali timu koji je trenutno bolje plasiran. Tako da, Široki Brijeg je već na osnovu dosadašnjih rezultata ostvario plasman na završeni turnir play-off, tako da će imati učešće na tom turniru i eto, možda kroz sistem takmičenja nikad lakše da se izbori plasman kako Širokom Brijegu, tako i svim drugim ekipama kroz jedan specifičan sistem takmičenja u tri utakmice da se izbori plasman u prvu. Ok, hvala.